Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Novi Travnik, u nedjelju 31. obljetnica stradavanja branitelja, HVO-a i civila. Promjene u energetici. Federalno ministarstvo priprema pravilnik o izdavanju energetske dozvole. Županija Zapadnohercegovačka dobila 63 nova policajca. Vremenska prognoza. Napokon stabilizacija, za vikend u Hercegovini ljetne temperature. Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata HVO-HB Novi Travnik u nedjelju 9. lipnja obilježit će 31. obljetnicu stradavanja branitelja, HVO-a i civila općine Novi Travnik. Od 17 sati na središnjem spomen obilježju ispred zgrade općine Novi Travnik položit će se vijenci i upaliti svijeće u znak sjećanja na sve poginule. Nakon toga u Župnoj crkvi Presvetog Trojstva od 18 sati bit će služena sveta misa za sve poginule, a koju će predvoditi župnik Don Anto Ledić. Polaganju vijenaca i paljenju svijeća nazočit će članovi obitelji poginulih branitelja i civila, udruge proistekle iz Domovinskog rata, odjel braniteljsko-invalidske skrbi, predstavnici općine, političke stranke s hrvatskim predznakom, odjel obrane Novi Travnik, predstavnici vojske i građani Novog Travnika. Iz udruge su najavili i postrojavanje voda prve gardijske pješačke pukovnije. Ministarstvo energije, rudarstva i industrije Federacije Bosne i Hercegovine pripremilo je prijedlog pravilnika o izdavanju energetske dozvole. Pravilnikom je definirano da energetsku dozvolu investitoru izdaje Federalnog ministarstvo energije, rudarstva i industrije u postupku prikupljanja potrebnih dozvola za izgradnju elektroenergetskog objekta za proizvodnju električne energije. Energetska dozvola nije potrebna za elektrane čija je instalirana snaga manja od 1 MW osim za hidroelektrane. Energetske dozvole ne mogu se izdati za izgradnju hidroelektrana instalirane snage manje od 10 MW, izuzev za hidroelektrane na gravitacijskim vodovodima. Svečano polaganje prisege vjernosti za 63 policijska kadeta MUP-a Županije Zapadnohercegovačke upriličeno je u ponedjeljak u Ljubuškom. Kadeti su prisegu položili pred članovima svojih obitelji i prijateljima, brojnim političkim dužnosnicima, predstavnicima policijskih i sigurnosnih agencija iz zemlje i policijskim službenicima MUP-a Županije Zapadnohercegovačke. Na samom početku sve prisutne pozdravio je ministar MUP-a ŽZH Mladen Bebek, uputivši poseban pozdrav kadetima koji su, kako je rekao, u ovim vremenima bili dovoljno hrabri i odvažili se za policijski poziv, kao i njihovim obiteljima kojima je ovom prilikom zahvalio što su ih u tome podržavali. Vrijeme se idućih dana stabilizirano. Još danas i sutra iznad sjevernih dijelova razvojem oblaka nije isključen kratkotrajni poslijepodnevni pljusak. Od četvrtka će znatno ojačati ogranak sredozemne anticiklone pa će po visini doći i do dotoka, tako da će nam druga polovica ovog tjedna donijeti i prve ovogodišnje ljetne vrućine. Vrhunac se očekuje za nadolazeći vikend kada se na jugu Hercegovine i u dolini Neretve može mjeriti do 33 ili 34 Celzijeva stupnja. Noćne i jutarnje vrijednosti temperatura zraka na većem dijelu našeg područja će se kretati između 15 i 22 stupnja. Početkom sljedećeg tjedna moguća je nova promjena vremena. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.